Krapinsko-zagorska županija svake godine prigodom Dana županije zaslužnim pojedincima i pravnim osobama dodjeljuje priznanja. Tako je i ove godine na sjednici 6. ožujka Županijska skupština donijela odluku o dodjeli priznanja Krapinsko-zagorske županije. Darko Cigrovski, dobitnik je povelje Krapinsko-zagorske županije za izniman doprinos obrani domovine i sigurnosti njezinih građana. Rođen sam tu u Pregradi, na najvećem brdu Kunagori. Imao sam želju postati pilot, otišao sam u zrakoplovnu gimnaziju u Mostaru. Završio sam je, oslobođen mature, potom sam završio akademiju i službovanje sam započeo u Beogradu, u Batajnici na aerodromu kao pilot MiG-a 21. 1991. godine sam otišao sam u svoju Hrvatsku, priključio se obrani Republike Hrvatske i počeo sam kao običan pilot, a završio sam kao zapovjednik baze, odnosno načelnik stožera grane Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Moj prvi let u Hrvatskoj na MiG-u 21 bio je 19. veljače 1992. godine. Taj let je bio od Zagreba prema Karlovcu i bio je prvi borbeni let MiG-a 21. Rat je teška situacija, ne ponovila se nikad više u Hrvatskoj, no mislim da je dužnost svakog od nas, svakog čovjeka koji voli svoju zemlju, svoju obitelj, svoj dom i domovinu, biti spreman braniti je kad to zatreba. Za izniman doprinos očuvanju tradicije zanatske baštine, povelja Krapinsko-zagorske županije posthumno se dodjeljuje Josipu Hršaku. Josip Hršak bio je dugogodišnji krapinski obrtnik i postolar koji je desetljećima čuvao tradiciju ručne izrade i popravka obuće. Zanatom se počeo baviti još kao dječak u obiteljskoj radionici gdje ga je otac uveo u tajne postolarskog posla. Kroz radni vijek izradio je i popravio tisuće pari cipela, a njegov je rad bio poznat po kvaliteti i preciznosti. Nakon mirovine nastavio je raditi jer je postolarski zanat smatrao pozivom, a ne poslom. Svojim radom ostavio je snažan trak u očuvanju zanatske baštine, te nam ostaje u sjećanju kao skroman, vješt i iznimno predan majstor. Zavod za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije dobitnik je županijske povelje za sustavni doprinos promicanju zdravlja, prevenciji bolesti i jačanju javnozdravstvenih standarda. Posebno nas raduje da smo ovu nagradu primili upravo u godini kad slavimo 30. obljetnicu osnutka našeg zavoda. Tijekom tih 30 godina nastojali smo biti čvrst oslonac javnog zdravstva naše županije, kontinuirano radeći na prevenciji bolesti, na edukaciji, na promicanju i unapređenju zdravlja stanovništva naše županije. Osobito želimo istaknuti naš uspjeh u provođenju cijepljenja HPV-a, jer unatoč tome što ovo cjepivo nije obavezno, u našoj županiji bilježimo izuzetan odaziv i već smo nekoliko uzastopnih godina na prvom mjestu u Republici Hrvatskoj. Ove rezultate nisu slučajni. Oni su rezultat stručnosti, sustavnog rada i predanosti svih djelatnica i djelatnika Zavoda za javno zdravstvo. Ova povelja nije samo priznanje za naš dosadašnji rad, već i obaveza da nastavimo još predanije raditi na očuvanju i unapređenju zdravlja stanovništva naše županije. Dragici Burek se povelja Krapinsko-zagorske županije dodjeljuje za izniman doprinos zaštiti i promicanju prava osoba s invaliditetom. Zbog svakodnevne stigmatizacije djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom, 2000. godine osnovali smo udrugu Invalida Bedekovčina. Od samih početaka cilj nam je bio jasan: štititi prava osoba s invaliditetom, podupirati njihovo dostojanstvo, napraviti prostor za njihovu samostalnost, uključivanje i cijeniti njihov život, trud i rad. Udruga Invalida Bedekovčina ne radi samo kroz socijalni rad,
nego se promovira i kroz kulturu i emocije. 2006. godine osnovali smo Bedekovčanski pušlek, a godinu dana kasnije osnovali smo i koncept Vjeru i ljubav. On je naša najveća snaga, okuplja ljude i dobiva najveću podršku koju mogu dobiti osobe s invaliditetom u jednoj zajednici. Danas s ponosom možemo reći da je Udruga invalida Bedekovčina zipka zagorske socijale, jer su u njoj nicale ideje, rasle podrške i stručnost, a uvijek je bio prisutan žar srca za najosjetljivije članove naše zajednice. Za dugogodišnji doprinos razvoju i obogaćivanju društvenog života županije, Branko Piljek je dobitnik povelje Krapinsko-zagorske županije. Moje javno djelovanje počelo je prije pola stoljeća. Bio sam aktivni sportaš, nogometni reprezentativac Hrvatskog Zagorja, kasnije nogometni trener, a i danas sam sportski djelatnik, glavni tajnik sportske zajednice Krapinsko-zagorske županije. Za rad na području sporta primio sam povelju Hrvatskog olimpijskog odbora. Paralelno sa sportom završio sam 2 fakulteta. Bio sam dragovoljac Domovinskog rata, odlikovan redom Hrvatskog pletera i spomenicom Domovinskog rata. 1993. godine izabran sam za prvog gradonačelnika grada Zaboka. Autor sam 8 knjiga, od kojih je 7 posvećeno sportu, što me uvrstilo među 3 najplodonosnija publicista u Republici Hrvatskoj. Ravnatelj sam Pučkog otvorenog učilišta, u kojem sam osnovao Zabočku kazališnu jesen, Zabočku koncertnu zimu i nagradu Ljubomil Babić koja se dodjeljuje za zaslužne djelatnike u kulturi grada Zaboka. Ovom nagradom moje djelovanje nije završilo jer i dalje ću ostati aktivan na području sporta i publicističke djelatnosti. Pozdrav svim našim Zagorcima.